Što ako vam kažem da čišćenje kamenca može biti potpuno ugodno? Upoznajte GBT, švicarski protokol koji čišćenje zuba pretvara u pravi dentalni spa. Sve počinje detaljnim pregledom vaših zuba i zubnog mesa. Zatim bojimo zube posebnom bojom kako bismo otkrili nevidljive bakterije i pokazali vam mjesta na kojima se one najviše zadržavaju. Zajedno prolazimo pravilnu tehniku čišćenja zuba kod kuće. Pravi odabir interdentalnih četkica, zubnog konca i četkice, ključnicu za sprječavanje stvaranja kamenca. Slijedi zvijezda tretmana, Airflow. Topla voda i fini prah nježno brišu sve bakterije i mrlje s vaših zuba. Za one koji imaju implantate ili parodontitis, koristimo poseban nastavak Perioflow. On je nezamjenjiv u čuvanju zdravlja vaših implantata i borbi protiv parodontitisa. Preostali kamenac uklanjamo potpuno bezbolnim piezo ultrazvukom. Zajedno provjeravamo je li svaka površina savršeno čista i glatka. Za kraj, planiramo vaš sljedeći spa tretman kako bi osmijeh trajno ostao blistav i zdrav.